The Croatian Perspective provides television programs that encourage, edify, educate, and inform. Hrvatska zajednica grada Chicaga je blagoslovljena jednim čovjekom. Mislim da je to jedinstveno u cijelome svijetu. Jedan čovjek koji je kroz 30 godina na sve događaje nosio svoju kameru. Profesionalno se bavi uvijek snimanjem kroz već 30 godina. Na svim većim hrvatskim događajima, u svim udrugama, on je bio nazočan i prepoznatljiv po svojoj kameri. Njegovo ime je gospodin Zvonimir Ranogajec. I on je zabilježio te događaje, velike ili male, većina njih u Chicagu, a i ne samo u Chicagu. I to je ostavljeno zaista za povijest. Vrijedno ga je spomenuti, vrijedno se je sjećati i to su jedini događaji koji su kamerom i profesionalno zabilježeni u gradu Chicagu. Stoga mislim da to ostaje povijesna baština Hrvatske zajednice grada Chicago kroz mnoge događaje koje zabilježe gospodin Ranogajec i mislim da će ostati za povijest. Nadam se i vjerujem da će gledatelji Hrvatske televizije imati prigodu kroz mnoge emisije i kroz mnoge dokumentarce vidjeti i osjetiti snagu i život te zajednice i u mučnim, teškim vremenima, a i u radosnim trenucima koje je gospodin Ranogajec zabilježio. Od športskih događaja do kulturnih događaja, do župnih događaja, do sprovoda i tužnih događaja, do raznih tih aktivnosti u zajednici koja već stoji nešto godina, živi i radi na području grada Chicaga. Stoga mislim da ono što je on kamerom zabilježio ostaje nezamjenjivo, jer je to jedinstveno. Bio bih jako sretan kada bi u drugim zajednicama hrvatskim diljem svijeta, bilo Amerike, Europe, Južne Amerike, Australije i tako dalje, postojala jedna osoba koja će imati taj osjećaj za sjećanje, osjećaj za nezaborav, osjećaj za vrijednost uloženog truda u život i rad zajednice, osjećaj za svoj hrvatski ili kršćanski identitet, osjećaj za ono što je vrijedno i što ne gazi niti moderna tehnologija, niti puno informacija danas, niti dnevno politički događaji. To ostaje zaista zauvijek. Mi smo u Chicagu sretni da on postoji, da je te događaje zabilježio, da će ti događaje postati ne samo dio arhivske građe, nego će zauvijek ostati dio žive zajednice, posebice grada Chicaga. U životu svake hrvatske zajednice u cijelome svijetu došlo je jedno posebno vrijeme. Kao što je to i u životu Hrvata bilo u Hrvatskoj, a to je bilo vrijeme Domovinskog rata, vrijeme 90-ih, vrijeme kad su se ljudi skupljali zajedno, vrijeme kad su izražavali želje i mogućnosti kako pomoći Hrvatskoj. Mnogi su pomogli na mnoge načine. Gospodin Ranogajec je zabilježio djelovanje Hrvatske zajednice u gradu Chicagu upravo u vrijeme Domovinskog rata. Sjećam se nekoliko njegovih filmova gdje je zabilježio ljude, gdje su ovdje u hrvatskim župama, u klubovima bili natiskani uz male radio prijemnike, kratki val, gdje su slušali direktno što se događa u Vukovaru, u Dubrovniku, u Bosni, u Hercegovini, u bilo gdje u vrijeme Domovinskog rata. Radio programi, posebice Slobodna Hrvatska, su ostavili jedan dugoročni trag u sjećanju ljudi ovoga grada, kada su uspjeli prenositi upravo ono što se doma događalo, uspjeli zabilježiti ili sačuvati te emisije. Gospodin Ranogajec ih je zabilježio televizijskom kamerom. Vrijeme je to bilo i dubokih rana i dubokog sjećanja, ali jednog općeg zajedništva u kojem se ljudi našli upravo u vrijeme te tragedije, ali u vrijeme radosti u domovini. Okupljali su se ljudi ponajviše i tada u hrvatskim župama grada Chicaga, posebice u župi Svetoga Jeronima, ali u župi Srca Isusova, u župi Blaženog Alojzija Stepinca, u župi Presvetoga Trojstva, punili kontejnere, slavili doma, skupljali peticije, potpise,
sudjelovao na političkim događajima, pozivao i američke političare, gotovo svi koji su se bavili javnim životom u Hrvatskoj bili su u ovoj zajednici gosti. Sve te događaje gospodin Ranogajec je zabilježio televizijskom kamerom, pitanja ljudi, sukobe i radosti i dobre i loše strane. Sve ono što je taj narod prolazio 4000 milja daleko od domovine, pokušavajući pomoći na ovaj ili na onaj način. Nekako mi se čini iz tih sjećanja da upravo u župi Svetoga Jeronima su se održavale mnoge te stvari, od komemoracija do gostiju, do predavanja, do aktivnosti praktičnih slanja pomoći. Mislim da je se dobro sjećanje pomalo vratiti i upitati se tko smo bili onda, kako smo bili zajedno, što smo i zašto smo radili, gdje stojimo danas i kako nam je ugodno sjećati se tih godina zajedničkih i kako je ugodno, iako pomalo neobično, gledati te slike danas zabilježenja uživo kamerom, gledati ljude. Mnogi od njih su već otišli s drugu stranu rijeke, oprostili se od nas, ali su ostavili svoj trajan trag. I sretan sam da trag postoji i u televizijskoj kameri. Sretan sam da događaji hrvatske zajednice ostaju zapisani. Ostaju zapisani za povijest. Ostaju video zapisani. Ostaju upisani negdje. I ja vjerujem, nadam se, molim da će jednoga dana i Hrvati u domovini pokazati više zanimanja, iskrene želje, saznati što su to Hrvati u dijaspori radili, kako su živjeli, zašto su tako puno voljeli Hrvatsku, zašto su tako puno radili, stvarali i organizirali se. I ne samo zbog sebe, nego doista iz čiste ljubavi prema Hrvatskoj. A kad nešto iz ljubavi radite, iz nesebične čiste ljubavi, to zaista nikada ne može propasti, ali ne može se nikada ni zaboraviti. Možda ponekad čekamo dugi niz godina, možda nekada i desetljeće, možda nekada i duže od toga, ali vjerujem da ljubav nikada ne bude zaboravljena, jer ona jedina ostaje. I čini mi se dok pomalo gledam unatrag i sjećam se lica i imena ljudi, događaja i žrtava, onda zasigurno vjerujem, kao što je sjećanje duhovna dimenzija, da ta duhovnost ljudi koja je iznjedrila mnoge te događaje, koja je u njima stvarala i rađala snagu za ići dalje, nesebično raditi, nesebično od sebe davati, nikada ne tražiti priznanja, nikada ne tražiti ništa za uzvrat, da ta snaga duha u čovjeku, snaga vjere je jedina mogla biti kadra stvarati i u zajednici, stvarati i za domovinu, ostavljati tragove, prenositi generacijama iza sebe i znati i vjerovati da takve stvarnosti zaista nikada ne mogu propasti. One možda mogu kasniti, ali ne mogu propasti, jer stvarnosti u kojima snaga duha i snaga ljubavi koja nije sebična jesu zajedno, one zaista ostaju zauvijek.